think about the generations and to say we want to make it a better place for our children and our children's children so that they know it's a better world for them and think they can make it a better place. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Я сам дьячок. Я носим наджу. Я имам плавил. Я имам свечелечи. Я имам наранджасту косу. Я сам дьявак. Я сам хрват. Я сам дьявак. Я волим мачки. Я волим все. Svi smo mi različiti, ali smo jednaki. Dobar dan, kako se zoveš? Hrvoje Orkić. I Hrvoje, kada se osjećaš dobro u školi? Pa više manje kad sam okušen s ljudima koje volim, znači to su prijatelji, a i obitelj. Mislim, kad pod obitelj sestra. I kada me niko ne sili ili napada. Pa, kako se zoveš? Alana. Ivana, kada se osjećaš sigurno u školi? Kad sam s prijateljima i kada pijem dobro oce. Hvala. Kako se zoveš? Zovem se Ivan. Ivane, kada se dobro osjećaš u školi? U školi se dobro osjećam kada sam sa svojim prijateljima i kada dobro radim na satu. Kako se zoveš? Svi mogu. I kada se dobro osjećaš u školi?
Najviše se dobro osjećam kada sam sa svojim prijateljima i kada nas niko ne zadirkuje. Hvala.